Dragi gledatelji, dobar vam dan na početku još jedne emisije na dnevnoj bazi. Naš današnji gost je Ivan Maslač, direktor sektora komercijalnih poslova Zračne luke Dubrovnik. Dobar vam dan i dobro nam došli. Hvala vam lijepa na pozivu, pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo, s vama se u pravilu čujemo nekoliko puta mjesečno, redovito pratimo stanje u zračnoj luci. Kakva je situacija sada, kakav je postotak u odnosu na lanski promet u isto doba u godini? Pa dakle, isto ko što je cijele sezone, izuzev onoga pika koji je bio u 8. mjesecu kad smo se svi ponadali da će se to nastaviti nabolje, dakle opet je s obzirom na povećan broj zaraženih pacijenata na razini naših emitivnih destinacija opet došlo do pada, tako da smo otprilike negdje na 10-15% prometa u odnosu na prošlu godinu. Dakle, ukupno smo negdje na razini cijele godine, trebamo uz obzir siječanj, veljača i dio ožujka je bio normalan, ajmo tako reći, ali otprilike negdje na 13% ukupno od prošle godine. Kakva je situacija sa otkazanim letovima? Kako tu stojimo? Što se tiče otkazanih letova u odnosu na prošlu godinu, to nenormalni su postoci. S tim da dio destinacija mi zadržavamo, kao što smo imali prošle godine, međutim, broj frekvencija na razini tjedna je osjetno manji i određenih destinacija nema. Kao što znate, možda najvažnije destinacije Filadelfije ove godine nema, najava je da nema ni do godine. Ne samo Dubrovnika, nego općenito interkontinentalni letovi su jedni od letova koji će se posljednji vratiti ta amore. Reći schema point-to-point putovanja će se posljednja vratiti, više će se ići na hub and spoke putovanja, dakle preko određenih hubova, da se što šire područje pokrije. Ali evo, do 24.10. je ljetni red letenja i za toga općenito dolazimo u zimski red letenja. Ove godine, za razliku od rekordne prošle godine u povijest koja je bila, gdje smo imali, mislim da čak 7 destinacija bilo tijekom zimskog reda letenja, ove godine ćemo imati samo domaće letove Dubrovnik-Zagreb i Trade Air koji leti Dubrovnik-Split-Rijeka i onda kasnije za Osijek leti. Letovi preko hubova, to je možda široj javnosti ne toliko poznato, pa da nam to malo rastumačite. Općenito to vam je, dakle, amo reći najveće hubove u Europi, Frankfurt, Amsterdam, London Heathrow, dakle ide općenito gdje ima veći broj transfernih i tranzitnih putnika, dakle taj aerodrom nije njihova finalna destinacija, nego preko toga aerodroma opet se ukrcavaju ne samo oni, nego sa više destinacija na jedan let i onda lete prema njihovoj konačnoj destinaciji, to je Dubrovnik. Naravno, u tom cijelom lancu može biti i nekoliko hubova, da se recimo cijela Amerika skuplja na jedan hub, amo reći. JFK, na primjer. Sa JFK-a lete svi na London Heathrow, onda iz Europe opet se skupljaju na taj London Heathrow i dolaze do Dubrovnika. Tako da općenito se ide na što veću racionalizaciju, to za putnika je malo nezgodnije, dakle što se tiče komoditeta, ali što se tiče ekonomičnosti poslovanja, apsolutno je ekonomičnije. Kakve su sada mjere u zračnoj luci, koliko one otežavaju poslovanje? Dakle, mjere smo mi uveli već od otprilike veljače što se tiče i maski, dezinficiranja, distance. Po tom pitanju možemo reći da smo bili pioniri. Nažalost, u nas je prvi registrirani onaj slučaj, ali i dalje smo, nismo se obeshrabrili, i dalje smo počeli provoditi maksimalne mjere. Dakle, obavezno nošenje zaštitnih maska, određeni kapaciteti su smanjeni, recimo autobusa koji voze do zrakoplova, distanca je obavezna. Tako da općenito su na pleksiglasi su postavljeni, maksimalne su razine sa pojačavanjem određenih brojeva na razini COVID-a. Ti kapaciteti su još više smanjeni, ali evo, nažalost, i potražnja za putovanjima je osjetno manja, tako da eto, kapaciteta imamo, to nam ne stvara određeni problem. Da nije bilo ove situacije, koji su sad bili planovi za ovu godinu? Da nije bilo ove situacije, dakle, rekordna prošla godina, gotovo 3 miliona putnika, 2.900 ove godine, trebalo biti naša konzervativna uvijek procjena, jer uvijek nekako konzervativno i oprezno procjenjivo, je trebalo biti 5-6% više, a moglo je biti i više. Dakle, sigurno bi prebacili tih 3 miliona putnika. To se nije dogodilo, hvala Bogu. Mi smo infrastrukturno završili projekt rekonstrukcije zračne luke, tako da smo mi infrastrukturno napravili sve da u ovoj situaciji koja slijedi, pa možda možemo reći prvi put u povijesti, imamo istu startnu poziciju kao gotovo cijeli svijet, ako ne čak i bolju.
S onim letovima o kojima se pregovaralo i dogovaralo, a nisu se dogodili, hoće li se, kad se situacija popravi, moć nastaviti ili će se mora iznova pregovarati? Pa općenito, obično ovako ide. Kad postoji potražnja za Dubrovnikom, uh-huh, onda aviokompanija vidi svoj tu neki komercijalni interes. Onda dolazi prema zračnoj luci Dubrovnik, zračna luka Dubrovnik i do sada uvijek je imala izrazito povoljnu tu politiku privlačenja novih destinacija, novih ruta i pitanje je samo da li se zadovoljavaju određeni tehnički uvjeti. Zračna luka Dubrovnik možemo vidjeti, prva u Hrvatskoj je dovela interkontinentalni let iz Sjedinjenih Američkih Država nakon Domovinskog rata, iako smo prvi bili i prije Domovinskog rata doveli Ameriku, tako da mi smo apsolutno spremni. Dakle, mi njihove protokole koje oni zahtijevaju i bez kojih uopće ne lete, apsolutno zadovoljavamo, tako da se nadamo čim određena potražnja poraste između, ajmo reći, Sjedinjenih Američkih Država i Republike Hrvatske, da će se uspostaviti linija, ajmo reći, sa Sjedinjenim Američkim Državama. Ista je stvar i sa Kinom, ista je stvar, bila je najava i Katara za Dohu da će ići. Dakle, mi sve njihove uvjete zadovoljavamo apsolutno. I to je ono što mi kao zračna luka možemo napraviti. Dobro je da smo napravili, a sada ovisi sve o potražnji. Kad se govori o normalizaciji, nije moguće predvidjeti to, hoće li to biti primjerice već do godine? Pa čisto sumnjam da će biti do godine. Dakle, ajmo razgovarati o određenim brojevima. Dakle, najava cjepiva, neki kažu krajem godine, početkom godine, pa ide procijepljenost. Dakle, mi definitivno sa COVID-om ulazimo u 2021. godinu. Treba uzeti u obzir, većina aviokompanija je dio, pogotovo ih malo starijih zrakoplova, izbacila iz uporabe, otprilike 20-30% je otkaza dano. Dakle, u startu imate 20-30% uopće slobodnih sjedala koje će biti na tržištu. U toj situaciji još treba računati na određeni padove GDP-a na emitivnim tržištima, tako da čisto sumnjam da možemo očekivati brojeve iz 2019. godine, a i na današnji dan, iako je to nezahvalno procjenjivati, preporuka velikih svjetskih organizacija kao što su IATA, udruženje aviokompanija, i ACI, koje je udruženje aerodroma, procjenjuju otprilike 2024. do 2025. godine da bi se mogao taj promet normalizirati. I naravno svaka sljedeća prognoza je do sada bila u ovih par mjeseci sve lošija i lošija. Što ne znači kad dođe cjepivo, kada se ljudi malo opuste što se tiče putovanja, da će ta procjena biti sve bolja i bolja. Bile oni koji su se nadali da će nas zima malo izvući, ali ni to se baš neće dogoditi. Pa evo, realno vidite što se događa, zaista presedan u povijesti da je cijeli svijet manje više zatvoren, svaka država između sebe. Vidimo unutar Europske unije, Češka, Slovačka, Poljska, još uvijek Ujedinjeno Kraljevstvo, Njemačka, Francuska, Španjolska, dakle manje više su se svi zatvorili unutar svojih granica. U tim uvjetima očekivati nekakva međunarodna putovanja nije realno. Tako da i ova zima, nažalost, u tom nekom režimu će proteći. Mi se nadamo, a apsolutno mislim da je krajnje vrijeme da se države, pogotovo unutar Europske unije, dogovore oko protokola tako da međunarodna putovanja ne budu na način kao što su sada, da vi, mm-hmm, ako danas pođete u Italiju, u Francusku, ne znate što će vas čekati sutra, na koji način ćete se vratiti, jer ljudi imaju svoje poslove, imaju obveze, nije baš realno očekivati da će 14 dana si moći priuštiti samoizolaciju. Biznis avijacija je ovo ljeto bila svjetla točka. Koliki su postoci tu ostvareni? Pa ne bih rekao da su bili svjetla točka. Dakle, biznis avijacija je možda pretrpila najveći udarac u ovoj korona krizi, ajmo reći i za cruising turizma. Dakle, Dubrovnik ima tu jednu specifičnost da je kopneno odvojen od ostatka i Hrvatske i Europske unije, a kao što sam sad upravo govorio, ovi režimi ne pridonose nekakvom olakšanju prilikom odabira Dubrovnika kao destinacije. Brojevi su vam, kao što sam rekao, kolovoz je bio otprilike na 22%, imao je tendenciju rasta. Mm-hmm. Dakle, bookingsi što su bili najavljeni tijekom rujna su bili iznad tih 20%, dakle i 30-40%. Dogodilo što se dogodilo na razini i Europske unije i Ujedinjenog Kraljevstva, ti brojevi su opet pali. Mi smo imali otprilike u kolovozu 63 destinacije smo bili povezani sa otprilike 29 aviokompanija, tu izuzev charter kompanije.
load faktori i nisu bili bajni. Dakle, najbolji load faktor po mjesecima je bio kolovoz sa 56%. Dakle, omjer između slobodnih sjedala i zauzetih sjedala. U normalnim uvjetima to je apsolutno ispod profitabilnosti, ali svi brojevi i prije toga posebno iza toga su bili još i loši od toga. Dakle, to je padalo na otprilike i 46% i opet ide na 32% tijekom rujna i sada listopada. Dakle, avijacija je pretrpila nenormalan udarac, presedan u povijesti, jer uvijek je bilo prije Europa ne leti, Azija leti, Južna Amerika ne leti, Sjeverna leti. Ovo je prvi put da se dogodilo da je na razini cijelog svijeta stop, izuzev sada malo unutarnjeg prometa na razini Kine. Kakva je situacija, znate li, u drugim zračnim lukama? Evo, Zagreb će možda jedini dočekati milijunskog putnika. Da, i realno je da on jedini će dočekati, zato što vam je on dio ove hub and spoke priče. Dakle, Dubrovnik, Split lete za Zagreb i onda iz Zagreba lete recimo za Frankfurt, Amsterdam i onda otale dalje opet recimo reći primjer, pomorci dalje lete prema svojim krajnjim destinacijama. Split je bio bolji od Dubrovnika, ali Split vam je i svake godine u 7. i 8. mjesecu otprilike 40% bolji od Dubrovnika. Dubrovnik je prošle godine imao oko 500.000 putnika, malo iznad u 7. i 8. mjesecu, Split je imao preko 700.000 putnika. Međutim, što je bilo dobro kod Dubrovnika, mi smo u pred i po sezoni bili puno bolji od njih, tako da smo nadoknađivali, ajmo reći, te brojeve, ali to vam je i u nekom smislu opterećenja prema destinaciji jedna bolja priča. Ove godine nismo imali predsezonu, opet su porasli brojevi u posezoni, tako da nećemo imati ni posezonu, tako da smo ove godine mi najviše trpili, ali ne treba plakat. Po meni ovo kako smo do sad razvijali Dubrovnik kod destinaciju, mislim da limiti kolovoza iz srpnja ne bi trebali inzistira na nekim većim brojevima, da pa će tu krivulju opterećenosti Dubrovnika kao destinacije zadržati na jednoj što umjerenijoj liniji. Kad govorimo o planiranju za dogodine, koliko se uopće može planirati s obzirom na neizvjesnost? Pa evo, kao što rekoh, mi pratimo sve ove relevantne prognoze, pratimo i inozemne medije, sve što se događa. Nije zahvalno uopće prognozirati. Evo jedan detalj, sada je priprema za sljedeću sezonu, dakle službeno, i mi prije slot konferencije koja će biti u 11. mjesecu imamo najavu kao da će biti rekordna 2020. godina. Dakle, najave su kao da će biti preko 3 milijuna putnika, što nije realno očekivati i zbog ovih smanjenja i osoblja i kapaciteta u zrakoplovima. Ali evo, politika Europske unije je da je dozvolila čuvanje slotova kompanijama, iako ne ostvare onih zakonsko propisanih 80% obavljenih operacija. Dakle, oni ako obave manje, i dalje će zadržati slotove, tako da vam je situacija da svi najavljuju kao da će letiti 2020. godine, odnosno recimo 2019. godine. Ali onda će vam se događati isto ko ove godine. Često ste me zvali pa pitali koliko otkazanih letova. Dakle, ako sada neko najavi da će biti 3 milijuna putnika, svi znamo da će biti otkazivanje. Naravno, ovisi o popunjenosti, ovisi o potražnji za Dubrovnik, oni će malo pomalo otkazivati, tako da opet ćemo imati priču koliko otkazanih letova, samo što razlika od ove godine će biti da ćemo pričati imamo povećanje toliko postotku, nažalost, u odnosu na ovu katastrofalnu 2020. godinu. Je li moguće ikad nadoknaditi tu štetu koju će 2020. nanijeti? Pa, apsolutno. Mislim, u poslu morate razmišljati o određenim amplitudama. Dubrovnik je godinama od 2012. i prije stalno je rastao. Dakle, moralo je doći trenutak da dođe do određene ili stagnacije ili pada. Niko nije računao na razini cijelog svijeta da će doslovno biti strmoglavi pad. Doslovno u kolovozu smo imali nula putnika. Dakle, to je nešto bez presedana, izuzev rata, ajmo reći. Tako da svi očekivamo povratak avioindustrije. Nadamo se da ćemo iz ovih situacija napraviti avioindustriju još možda sigurniju, još bolju, iskoristiti ove nekakve, ajmo reći, nedostatke u nekakav profit na razini cijelog društva. Evo, tako bih rekao. Boje li se radnici za svoja mjesta? Je li takav strah opravdan?
Pa strah postoji svakoga na razini Republike Hrvatske, dakle pogotovo destinacija koje se bave turizmom. Brojevi su katastrofalni na razini 2020. godine, 2021. godina je isto upitna. Sad ja mogu pričati što se tiče zračne luke Dubrovnik. Dakle, mi smo godinama dobro radili i jedna smo industrija koja zahtijeva isto određene edukacije kadra, tako da nije to kadar koji je, evo danas ga možete uzeti, sutra opet otpustiti, pa ga opet prekosutra uzeti. Dakle, naši ljudi su odradili lavovski posao prijašnjih godina i naravno da svi smo zajedno u toj priči i svi zajedno vjerujem da ćemo se izvući iz ove priče, da ćemo biti još jači, još bolji. Neke stvari koje su se mogle popraviti već popravljamo svi zajedno, tako da na razini zračne luke ne bi trebalo biti nikakvog straha. Koliko vam je neobično dolaziti u zračnu luku koja je poluprazna u mjesecima kad je bila i više nego puna? To je apsolutno jedna čudna situacija. Ne u poluprazno, nego dolazite nekad u praznu zračnu luku u satima kad doslovno je bila tolika preopterećenost da smo gotovo pucali po šavovima. Evo, ove godine je bila situacija da je doslovno prazna zračna luka. Situacija, neko bi zaplako, nije vrijeme za plakati, vrijeme za pogledati koji su, što smo prije možda mogli popraviti, ali radi svih tih opterećenja nismo se usudili popravljati, tako da mi ne gubimo vrijeme. Mi i ovo vrijeme koristimo za dosta drugih onih nevidljivih stvari, određenih nevidljivih procesa, da ih unaprijedimo da bi bili bolji, da bi bili profitabilniji, da bi na kraju krajeva svi radnici bili zadovoljniji i kao firma uspješniji. Govorite o nevidljivim procesima, evo ovo je prilika možda da ih javnosti malo više predoči. Pa dakle, imate opsluživanje zrakoplova, to je ovo nešto što vi kad ulazite u avion ne vidite. Vi vidite otprilike ovo zemaljsko osoblje, putnički servis, ali cijeli onaj proces od kad vi recimo stavite kufer da vam ide na traku na BHS, taj cijeli dio ne vidite. Tu je bilo nekih stvari koje su dobro funkcionirale, ali naravno da uvijek može biti bolje. Tako da mi unutar naših procesa, ko što radi, na koji način, da usluga bude ista, ako ne i bolja, a uz manji protok vremena, namo tako reći, radimo na svakodnevnoj bazi. To nije nekakav proces što je sad radi korone suveo. To sve zračne luke na razini svih godina provode, tako i mi provodimo, i prije smo i u buduće ćemo. Naravno, dolaze nove tehnologije, novi software sustavi koje mi uporno implementiramo, ne bojimo se toga i mislim da smo po tome, ako ne najbolja, jedna od boljih zračnih luka u Republici Hrvatskoj. Kad govorimo evo ovoj nesretnoj 2020. godini, ona nije skroz gotova, ali baš nam do kraja nisu prognoze optimalne. Pa manje više ćemo ostati, kao što sam rekao, Dubrovnik-Zagreb i ovaj let Trade Aira, to su dakle linije koje su subvencionirane od Ministarstva prometa. Imamo najave da British će malo ući u zimski red letenja i određeni letovi tijekom božićnih i novogodišnjih praznika. Naravno, kao što je i do sad bilo, oni svi najavljuju, što će od toga biti, ne znamo. Nije realno dogod nema tolike potražnje, kao što sam rekao, dok i god ta psihoza oko putovanja, nije realno očekivati nekakva međunarodna putovanja. Međutim, ono što ste rekli, dakle, cijeli svijet je u istoj situaciji, kako je u našoj zračnoj luci, nije puno drugačije ni u nekim drugima, osim evo onih koji su hubovi. Apsolutno. Pa i hubovi imaju ogromne, ogromne padove u odnosu na 2019. godinu. Na razini cijelog Mediterana, ako pričamo o nekakvim nama usporedivim zračnim lukama, situacija je manje više ista. I prvenstveno ovisi jeste li na crvenoj listi ili niste. Ako niste na crvenoj listi, brojevi su vam u tom periodu malo bolji. Ako ste na crvenoj listi, onda su vam brojevi malo loši. Dakle, općenito priča je prvenstveno epidemiološka. Mi smo bili na crvenoj listi, to nas je poprilično zakočilo. Tako je. Dakle, prvo nas je otkočilo, onda nas je zakočilo. Dakle, imali ste Francusku i Španjolsku koje su bile na zelenoj listi. U jednom trenutku preko noći bivaju, ajmo reći, od našeg najbitnijeg emitivnog tržišta Ujedinjenog Kraljevstva stavljeni na crvenu listu. U tom momentu booking prema Dubrovniku apsolutno skače. Jedno vrijeme traje, Republika Hrvatska dolazi na crvenu listu, booking, ajmo reći, u Dubrovniku pada, recimo raste u određenim regijama Portugala ili Grčke. Tako da
cijela priča je, ponavljam nekoliko puta, epidemiološka. Nadam se da će to tijekom 2021. godine završiti na ovaj ili na onaj način, ili će se uvesti protokoli koji će biti jedinstveni na razini cijele Europe, ili će pandemija završiti. A to mi na današnji dan ne znamo. Kad govorimo o međunarodnim protokolima, što je potrebno da se oni doista donesu i počnu provoditi? Dakle, postoji i IATA i ACI, kao što sam rekao, oni su uputili određene prijedloge Europskoj komisiji i Europskom vijeću. Određeni prvotni prijedlozi su odbijeni kao nepotpuni, međutim, očekivamo u vrlo brzo vrijeme da će se donijeti jedinstveni ti stavovi. Prvenstveno se to radi ovim brzim testovima, jer ako uzmete u obzir da današnji test, ovi, nisam stručan u tome, ajmo reći PCR testovi koji se rade, ako oni koštaju po, ajmo reći, 70, 100, 200 eura, nije realno da, a na kraju krajeva postoje određeni limitirajući faktori što se tiče kapaciteta. Dakle, nije realno očekivati da će se oni koristiti kao nekakvo mjerilo. Postoji intencija i u Sjedinjenim Američkim Državama, već su krenuli određeni testovi koji ne davaju 96% pouzdanost, nego 86% pouzdanost, međutim oni u odnosu na $200 koštaju $7. Dakle, to je već nekakva cijena koja je prihvatljiva industriji da bi se moglo osjećati sigurnije tijekom putovanja i kada bi sve zračne luke smjele provoditi te testove i putnici bi se po nama lakše vratili. Naravno, opet ne u onim brojevima koji su bili prije ove krize. A koliko bi to bilo olakšavajuće za poslovanje, ako već ne možemo govoriti o postocima i možda prihodima s te strane, ali organizacijski bi li bilo lakše? Apsolutno bi bilo lakše. Nama bi, ako bi mi to provodili, bio određeni ajmo reći dio posla koji bi mi dodatno trebalo raditi, međutim pretpostavljam da bi to bilo nešto što bi bilo jednostavno, međutim sam taj povratak putnika u zrakoplov bi naravno i zračnoj luci, a i cijeloj Dubrovniku i Dubrovačko-neretvanskoj županiji kao destinaciji bi povećao broj putnika. Koliko, to tek trebamo vidjeti. Kad govorimo o 2021. i ako pandemija završi, dakle, nije izgledno da će ta sezona biti kao ona prošlogodišnja. Apsolutno. Samo što tu bih htio radi građana da, i pogotovo subjekata koji se bave turizmom. Dakle, kad recimo Zračna luka Dubrovnik kaže da će biti amo recimo reći 40% ili 50% prometa u odnosu na 2019. godinu. To ne znači da će njima automatski toliki hipotetski recimo biti pad. Jer recimo dosadašnji prosjek je bio 3 i nešto dana boravka na dubrovačkom području. Nije realno da će tako kratko trajati, pogotovo radi ovih, smanjit će se fluktuacije između država, između određenih destinacija unutar određenog kratkog perioda. Realnije očekiva da će ljudi duže stati u destinaciji, tako da ne treba toliko pesimistično zvuča kad mi kažemo da će biti 40% putnika ili 50% putnika u odnosu na 2019. godinu. Naše procjene su otprilike oko 40%, da će biti, čak mi malo procjenjujemo niže, ali evo nadamo se da će ta pandemija što prije završi, tako da će biti i više od tih 35%, ko što sada konzervativno procjenjujemo. I naravno, oprostite što vas prekidam, sve ovisi kada će, i to pričamo na razini godine, sve vam ovisi kada će početi. Jer ako mi izgubimo prvih 5 mjeseci, onda taj broj ne znači nužno da će linearno biti po svim mjesecima 50%, može biti u 7. i 8. 70%, što nama odmah u brojevima ekstremno skače, jer to su nam dva najjača mjeseca. Budući da se evo i u Lijepoj našoj mjere pooštravaju, a i u brojnim drugim državama i u Zapadnoj Europi, ali i diljem svijeta, je li mogućnost ponovnog zatvaranja zračnih luka uopće opcija? Mislim da nije opcija. Mislim da nije opcija. Taj scenarij koji smo mi imali spreman već od otprilike veljače je uključivao nešto što se zove psihologija. Dakle, u momentu kada se ništa nije znalo u koroni i kada se pojavio taj prvi slučaj, dolazi do jednog faktora, to bi psiholozi bolje rekli, panike, i u toj situaciji apsolutno nije moguće uopće poslovati kad panika zavlada. Zračna luka Dubrovnik je u tom momentu, iako je bio i pad putnika, sve odlučile da je bolje zatvoriti.
Naravno, mi smo bili otvoreni za određene medicinske letove i vojne letove, tako da nismo mi apsolutno bili zatvoreni, određeni hladni pogon je postojao, ali u buduće, s obzirom na sva ova saznanja u međuvremenu, što je znanost, pogotovo medicina, saznala o toj bolesti, nema razloga da mi budemo zatvoreni, da ne budemo u svakom momentu spremni pružiti usluge i komercijalnim letovima. I kad se ljudi ne odlučuju tako lako na neka putovanja koja su i turistička i radi odmora, uvijek postoji dio ljudi koji jednostavno zbog prirode njihovog posla moraju putovati. Apsolutno. I zbog tog razloga mi, pogotovo na ovaj Dubrovnik-Zagreb let, to je, s obzirom na našu kopnenu odvojenost od matice zemlje i od Evropske unije, to je jedna specifičnost Dubrovnika i Dubrovačke zračne luke da mi de facto moramo biti otvoreni radi naših građana. U nadi da će ponovni susret biti u što boljim okolnostima, možda većim postocima, ja vam od srca zahvaljujem na ovom razgovoru danas. Hvala vam lijepo. Hvala i vama, dragi gledatelji. Ostanite i dalje uz naš program.